Metode biomedicinski potpomognute oplodnje su intrauterina inseminacija i vantjelesna oplodnja. Mi tim metodama danas uspješno liječimo čak 80% svih uzroka steriliteta. S tim da uspjeh naravno zavisi od više faktora. Prvi i osnovni faktor je dob partnera. Prvenstveno mislimo na dob žene, zato što kako stari žena, odnosno sa starošću žene, stare i naše jajne ćelije i smanjuje se broj, tako da se smatra da kod žena do 35 godina starosti imamo svega 20 do 25% jajnih ćelija koje su genetski izmijenjene. Kod žena do 40 godina taj postotak već raste na 50%, znači genetski izmijenjenih jajnih ćelija, dok kod žena preko 40 godina je znači čak 90% jajnih ćelija genetski promijenjeno. To nam u stvari govori da sa starošću žene znači opada i uspjeh vantjelesne oplodnje. Što se tiče muškog partnera, tu nam godine ne igraju neku veliku ulogu, ali ipak poželjno je da to ipak bude do nekih 42-45 godina starosti muškarca. Drugi faktor koji je jako bitan kod uspjeha vantjelesne oplodnje je upravo razlog zbog čega se radi vantjelesna oplodnja. Kod žena su to najčešće anovulatorni ciklusi, odnosno ciklusi u kojima izostaje ovulacija, pa je to razlog zbog kojeg ne dolazi do trudnoće. Zatim smanjena ovarijalna rezerva, znači kada nemamo dovoljan broj jajnih ćelija na jajnicima. I treći kao najčešći uzrok su upravo infekcije, koje kao posljedicu mogu imati neprohodnost jajovoda sa svim svojim posljedicama. Ostali faktori od kojih zavisi uspjeh vantjelesne oplodnje mogu da budu životne navike, izloženost stresu, ishrana, debljina. Smatra se da je uspjeh po jednom postupku intrauterne inseminacije 12 do 15%. S tim da se tu najčešće računa kumulativna uspješnost, jer se inseminacija preporučuje da se radi bar neki 3 do 6 postupaka inseminacije, pa je tu neka kumulativna uspješnost čak i do 50%. Što se tiče uspješnosti postupka vantjelesne oplodnje, to sam već rekla da jako i najvažniju ulogu igraju upravo godine žene, pa tako je i uspješnost znači, određena time, pa je kod žena do 35 godina starosti uspješnost čak 40 do 60%, za razliku od žena znači preko 35 godina gdje nam je uspjeh 20 do 30%.